Danas sam planirao govoriti o alternativnim investicijskim fondovima, odnosno o tome kako vlada kroz uvođenje obveznog izdvajanja od 5% mirovina za alternativne investicijske fondove ugrožava mirovinu svih hrvatskih građana. Kako će to biti još jedan poligon iz kojeg će se izvlačiti novac za HDZ-ove podobne poduzetnike, a istovremeno ćemo mi svi poreznim prihodima u državnom proračunu garantirati da će se, ako se netko zaigra sa našim novcem, taj novac refundirati iz državnog proračuna. Ali avaj, otvoriš Nacional i vidiš da se u Hrvatskoj događa još jedna strahovita pljačka na onim razmjerima koji se mogu usporediti samo sa aferom Fimi Media. Da bude potpuno jasno, iz transkripta objavljenih u Nacionalu, a vjerujem da nisam jedini koji čeka podne, kada će te vrpce biti na njihovom radiju i javno objavljene da ih možemo preslušati, vidljivo je da je HDZ-ova mašinerija preko još jednog u nizu poslušnika, ovaj put direktno povezanog sa ministrom gospodarstva gospodinom Filipovićem i predsjednikom Vlade Republike Hrvatske gospodinom Plenkovićem, odlučila zagrabiti u naše džepove i ukrasti novac hrvatskih građana. Dakle, ova afera, ajmo ju nazvati mreža, ova afera mreža, pokazuje kako državni dužnosnici, HDZ-ovi državni dužnosnici, dilaju sa našim novcem, plaćaju oglašavanje u određenim medijima i onda nakon toga traže da im se dio toga vrati natrag. Dakle, ovdje to više nije ni 5%, ni 10%, kao što smo možda nekad bili i navikli, ovdje traže pola. Dakle, pola onoga što se plati mediju za reklamiranje, traže natrag. Međutim, ovo je završilo na snimci. Ja se nadam da je gospodin Vlahović tu snimku, kao što je podijelio sa Nacionalom, podijelio i sa državnim odvjetništvom, bilo USKOK-om ili europskim javnim tužiteljem. A ako nije, pozivam prije svega Ured europskog javnog tužitelja, jer se ovdje u transkriptu direktno spominje Fond za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost. Ovdje se direktno spominju fasade, a znamo da se to financira iz fondova EU. Pozivam prije svega Ured europskog javnog tužitelja da presluša te vrpce, da ih izuzme i da nakon toga postupi u skladu sa zakonom i propisima EU.